Taj dar je Boži, jer Bog ga daje.
Kao župnik ove župe nastojat ću ulagati svoj napor
να ξεχνούμε τους, γιατί το ουστάρι και γέστο να ζάχνουσε. Βράτα η πρόστορη κούτσε και κάω η φτωσάδα τέτοια ουφόρενη σήμα άλλα. Ζάνε πει να με το ζήτη τα ηλωσόρα να δουν αγράτα, δούτσι να γεια βάρα στα ζητά καω σώοι μπράτσο και σέστρε, η ίσκρα με με ράτωρα όταν πει σφή наши σύνσεντη. Бихли као и осада отворени, спонтани, братски и пријатески. Данас с ова места морам речи го, да ме Бог по ову службу позвао по неким чудним и мене неразумливим критеријам. Никој што нисам био најбори бирачи, имам свој карактер, своје мане и доследности, то свакодневно научавам и дајам се Богу на располагање da me on vodi kako najbolje stane. Takav kakav jesam, poslao sam vama ovu životu. Nipošto nisam najkompetentniji, ali Bog očito s tim računa, računa s nama takvima kako jesam. Sveti Pavao je otkrio da s Božjom milošću u svoj život i sve posranje može raditi i svoje stranosti. I tu počinje ljepota i mudrost kršćanstva. Nitko od nas nije bez radosti, ni bez znanja, bez križa, bez trga, bez sumnje, ali radost počinje u trenutku kad otkrije Božju blizinu u svome životu. I tada Bog djeluje po onoj, dosta ti je moja milost, jer snaga se u slabosti usavršuje. Nikada neće uspjeti prenijeti ljudima snagu Božje riječi, ako se ne budemo u svome tijelu ukorijeni s najnižim strastima i s najvećim sumnjama. S time biti suočeni, jer i to je, braće i sestre, duboko ljudsko. Nitko od nas neće moći uspjeti učiniti neko dobro ukoliko uspjeva stradavati svakodnevno trn u svome tijelu, to jest ono što ga obilježava nošnje. No, i to bitno spada u ljudski život i to je cijena poziva i postavljanja. Čovjek otkriva Božju blizinu kad se s njegovom snagom suočava sa svojim slabostima. Mi smo ljudi takvi da najviše uočimo na rasprave Božji kad kratnije prođu kroz Božju milost i otkrivimo kako izgledaju s druge strane. Ja sam sve snagu obećavao da ću kao i do sada davati sve od sebe i čitalo na sebe. Od ovoga dana moje osobno posvećenje ovisi i o vašoj ljubavi, o vašoj pomoći i najviše o vašim molitvama. Molim vas, molite za nas svećenike da uvijek iz početka postajemo svjesni, da o nama ovisi jedino onako dopuštati da Bog njeguje, da budemo slika Kristova, makar i snage rezolucije. Na nama je biti oni koji će zajedno s vama tražiti i navještati živoga Boga i biti suputnici i suparnici svakoga čovjeka na kogod onda bude. I u završku, kao što je i prošla nedjelja misa, bila misa svoje vrste zahvale, a to je u stvari svaka sveta misa jer se zove zahvale i zahvaljivanje, tako je onda i ova sveta misa na svoj način misa zahvala. Zahvala Bogu s moje strane ponovno za dar života, za dar zbavlja i poznanja u svećeničkom služenju, za dar susreta s tolikim svjedocima Božje ljubavi u svijetu, među kojima danas posebno izdvajam svog prečasnika Dontončija Jeličića. On u svome bogatstvu iskustva i duha ostaje za mene i uz mene kao moj žur, kao moj dušobrižnik, a time baš u pravom smislu te riječi. Jer sam i sam, kao mlad čovjek, potrebi odrastanja i sazrijevanja, potrebi vodstva, usmjeravanja i tako. Dragi vrhovci, vaš primjer i nastojanje u življenju svećeničkog poziva bio mi je i ostaje veliki izazov.
Iako smo u godinama daleko, privukli ste me svojom radošću duha i misli, osobito otvorenošću srca. Hvala vam s ovoga mjesta na svemu, osobito na povjerenju koje ste mi iskazivali. Pa na povjerenju što sam danas u ovoj službi moj misli. Hvala na svakom razgovoru, na druženju, na priči, na osmijehu, na pozivima, pažnjama, pohvalama i očinskim kritikama. Ono što meni preostaje, braćo i sestre, je dati se oblikovati u srcu božanstvo. Njemu prikazivati svoje misli, svoje riječi, svoja djela.